Desilo se jednom, a ne znam ni kako. Dođe iznenada i taknu me jako. Primijetih tebe među puno ljudi i u meni se nešto novo probudi. Dolazio si rijetko i uvijek biciklom i u radnom odijelu vidjeti te uzdrmalo me cijelu. Nisam bila sigurna što da mislim ni što da radim, nisam posve svoja. Shvatila sam kasno, simpatija si moja. Radeći kao blagajnik na kasi, molila sam Boga da publike me spasi, ali često nije bilo tako, pa su i mjeseci otišli polako. Progovorili bi pokoju riječ kad bi došao blizu, ali nije bilo vremena za ostalog u nizu. I tek što se sretosmo, izgubismo se lako, ne vidjesmo se više i bi mi žao jako. Voljela bih te opet sresti negdje u gradu, negdje na cesti. Još razmišljam o tebi, htjela bih te naći, mi smo slične duše, bicikla vozači.